Sladoledna policija, kako ih često iz šale zovu jer mašu palicama, odnosno pripadnici prometne jedinice mladeži, od 1. srpnja do 1. rujna na svim su važnijim punktovima i gradskim prometnicama i pomažu u reguliranju zagušenog prometa. Jedna od njih je i Iva Žmirak, učenica Dubrovačke srednje škole koja cijelog ljeta maše stop palicom svakog dana prema rasporedu na drugoj lokaciji. Danas je stacionirana na Pilama, gdje je i najveća gužva, pa je uz nju i prometni policajac. Zadovoljna sam, za sad je sve dobro i nije, mislim, naporno je biti na suncu toliko, ali... Koliko se cijeli dan si? Pa radno vrijeme nam je 8 sati dnevno, tako da od 7 do 3 i na večer je od 2 do 10. Evo ti si ođe na ovoj skoro najfrekventnijoj lokaciji. Malo prije smo vidjeli, neko te ignorira, neko te posluša. Da, a većina ljudi sluša, tako da nije loše. Nađe se pokoj turistko malo prije, ali dobro je sve da sad. Iva vješta trčkara između automobila, kombija, autobusa, motocikala i pješaka i prilično sigurno u sebe staje nasred prometnice propuštajući pješake. Naučili su nas neka pravila prije nego što smo ovo počeli raditi, prošli smo obuku, tako da znamo otprilike sve kad trebamo zakoračiti i ne osjećamo se ugroženo. Jedno malo autobus je tamo na gornjoj zebri, ali dobro je sve. Posao u prometnoj jedinici mladeži vidjela je, kao i mnogi srednjoškolci, dobru priliku da nešto nauči, radi i zaradi, a do početka škole nađe se vremena i za kupanje i druženje. Bio je natječaj i onda smo to vidjeli i eto, onda smo odlučili probat i prihvatili su me i tako. Bilo nas je 25, prošlo nas je 9 i evo. Aha, znači tu ima i prolaženja i neprolaženja. Da. Morali smo polagati ispit i onda ko je prošao, taj ostaje i tako. Posao na dubrovačkim prometnicama gotovo da nema mana, priča Iva. Pa ovisi o lokaciji, recimo nema sunka, nema hlada nigdje, pa onda moramo, to je malo nezgodno. Ali sve je u redu za sad. Ovdje je dobro, ima gužve, ima prometa, pa radimo. Svaki dan je drugo mjesto, imamo 5 radnih dana tjedno i da se rotiramo svaki dan po rasporedu. Ovdje je uvijek najveća gužva i uvijek imamo pomoć, pa nije tako strašno. Ne samo da nije strašno, nego joj zna biti itekako zabavno, pa joj vrijeme brzo prođe. Kako sad stvari stoje, Iva bi mogla i dogodine u prometnoj jedinicu mladeži, a prometni policajac koji joj jutros pomagao na Pilama kaže kako Iva to odradi onako muški, baš kako treba. I usput, s osmijehom i bez opterećenja. Jednom kad i sama bude vozačica, ova će djevojka primijeniti u prometu sve što je naučila, dok ga je i sama regulirala.